Cijenjene gledateljice, poštovani gledatelji, hrvatski domoljubi, hrvatski branitelji, lijep pozdrav, poštovanje, dobrodošli na prvu crtu obrane domovine Hrvatske. Brojni Imoćani sudjelovali su i branili svoj dom i svoju domovinu. Nažalost, mnogi od njih nisu dočekali to sunce slobode, a večeras s nama su pripadnici slavne, legendarne, možemo to slobodno kazati, treće bojne, četvrte gardijske brigade, i to Imotske bojne. S nama u društvu večeras Ivan Budalić. Lijep pozdrav, poštovanje. Poštovanje, dobro veče svim gledateljima TV Jadrana i hvala na pozivu što ste nam evo omogućili da nešto kažemo o sebi. Evo, vi ste oružjem govorili 91. a večeras ćemo ovako u jednom mirnom, ležernom tonu sve to na brzinu prepričati. I Dubravko Šumanović, Dubo, časnički namjesnik. Dubo, lijep pozdrav, poštovanje. Poštovanje. Dobro večer. Hvala što ste evo došli iz Imotskog. Hvala lijepo na pozivu. E sad, Ivane, vi ste po činu umirovljeni satnik, no za početak, onako rekli bismo da razbijemo tremu, rekli ste mi da je lakše bilo biti na svim ovim bojišnicama, a mi ćemo gledateljima otkriti gdje su sve to Imoćani boj bili za svoju domovinu Hrvatsku. Evo, kakav je osjećaj za početku ovdje u studiju Televizije Jadar? Pa dobar je osjećaj, evo, drago mi je, premda je možda tribalo i više ovakve emisija na svim televizijama. Drago mi je što ste nas pozvali, drago mi je, evo, pratimo već duže vrijeme na vašu emisiju, što dajete priliku nama, braniteljima, da možemo nešto reći o sebi, o domovinskom ratu i naravno kako mi živimo danas. Časnički namjesniče, kakav je vama osjećaj ovdje? Ugodno. Drago mi je što ste nas pozvali, evo, da možemo reći nekoliko rečenica, odnosno u ovoj emisiji, da možemo reći gdje smo bili i što smo radili 91. godine. Pa nadalje. Pa nadalje, naravno. Dobro. Inače, domoljubni Imoćani odmah poslije prvih demokratskih izbora 90. godine na kojima je pobjedu ostvario HDZ pod vodstvom dr. Franje Tuđmana se uključuju u oružane formacije Republike Hrvatske. U početku specijalne jedinice MUP-a poslije, a zatim se to sve prešlo u Hrvatsku vojsku. Gospodo, domoljubi stanovnika Imotskog kraja nikad nije bilo upitno. Što je potaknulo ili motiviralo, Ivane, vas, ili što je bolje rečeno, što vas je nagnalo da odmah na početku stanete na obranu domovine Hrvatske? Evo, gledajući, ja imam 19-godišnjega sina i gledajući njegovo razmišljanje i njegov uzrast koji sam ima, evo, otprilike toliko godina, 91. da nije bio potreban nikakav nagovor, nikakav poziv dodatan od bilo koga, nego to je bila jedna euforija koja je sama po sebi nama genetski upisana preko naših didova, pradjedova. Imate genetski kod? Imamo jedan kod koji gdje smo svi prepoznali, zato je bio takav odaziv i vjerojatno bilo još više da je bilo potrebe za ovi uključenje. I naravno, dečki iz Hercegovine koji su bili isto tako jaki sa odazivom u domovinski rat. Vaša vojna, Dubo, je osnovana 1. lipnja 1991. godine. Eto, proslavili ste nedavno i 23. obljetnicu. Rekli smo da je brojna mladost Imotskog kraja bila je dostatna za osnivanje bojne. Nažalost, ta mladost dala je prvu žrtvu našeg Josipa Jovića, prva žrtva domovinskog rata. Kad je ta mladost stala na branik domovine, Dubo, koliko ste vi imali godina i kakav ste vi rat, ajmo tako reći, najjednostavnije očekivali? Pa evo, isto kao i moj prijatelj i suborac Ivek, isto 19 godina, vrlo mlad. A rat nismo očekivali u smislu rata da je to, nismo ni znali šta nas se sprema, jel? Bili smo mladi i rekao bih ni zeleni, ali imali smo neku svijest, imali smo neku mogućnost koja nam je se pružila priliku vidjeti, čuti, razmišljati i uključiti se u obranu Hrvatske domovine u smislu tome. Svaki čovjek koji ima potrebu, ima ono u sebi nešto što mu je priroda dala, nagon za opstankom, nagon za slobodom. I sloboda je nešto najsvetije što se može dogoditi čovjeku i ono što najviše čovjek cijeni je sloboda. I naša Hrvatska država je bila u raljama i osjetili smo potrebu da dođemo u brand, osjetili smo zov. Da, jeste li očekivali da će možda biti ovakav prljav, krvavi rat i da će ovoliko trajati? Pa, ko može očekivati i nadati se nečemu? Rat je rat. Teško je to uopće pojmiti. Danas, ne daj Bože, nikome od omladine da se to nešto ponovi. Svi smo mi imali svojih strahova, svi smo se bojali, naravno. Priželjkivali smo da ne bude ništa od toga rata i toga. Ali
sloboda se ne može stvoriti, bar po onome viđenome do sada, sloboda se ne može stvoriti, me se čini, bez rata. Kaže pjesma, Hrvatska se krvlju brani, pravda je na našoj strani. Je. Tako je. Nakon ustroja u Kamen Mostku i kratke obuke, satniče, slabo opremljena bojna kreće na svoje, rekli bismo, prvo vatreno krštenje. Odlazite na Kruševo. Kakav je bio taj trenutak vaš spoznaja? Po prvi put se suočavate sa zloglasnim postrojbama Ratka Mladića, kapetana Dragana. Znate, Kruševo je 3/4 okruženo, ali rekli ste na početku startu, srce Imoćana nema zapreka, ono ide dalje. Da. Evo, bitno je ovdje istaknuti naš odlazak u Kruševo. A to je da smo mi putovali praktički, pa ne znam, u povratku redovnu liniju autobusno, jer smo išli gore isto tako sa autobusima, gdje je to izgledala jedna neizvjesnost, nismo znali šta nas očekuje, ali mi smo išli sa pjesmom, pa nas je radovalo kad smo vidjeli gore tako stada ovaca i nekako, nije se osjećao taj rat i kad smo došli, dok nije drugi, treći dan, malo se tu zaprijetilo avionima i nekim izviđanima i naravno onda sa tim napadima koji su iz dana u dan intenzivirali se i imali su jedan jedini cilj, znači da nas razbiju, da nas opkole i da tu naravno nas poubijaju. Nismo im to dozvolili, naravno nismo mi bili sami, tu je bila 4. brigada i 1. bojna, bilo je specijalne policije, tu su bile prve one snage Hrvatske vojske, Zbora narodne garde, svi mladi ljudi, naravno, sa pjesmom u odlasku i u povratku i svaki put tako. I vidjelo je se jedno zajedništvo sa tim ljudima koji su živjeli u Kruševu tako nakon našeg ovoga taktičkog izvlačenja. Dosta je Kruševljana pošlo s nama u rat i bili su naši suborci do samog konca rata. Nažalost, unatoč brojnoj nadmoći neprijatelja, pale su i prve žrtve, ali jednostavno u tom trenutku Hrvatska vojska je uvidjela da ipak može pružiti otpor bolje naoružanom, brojnijem, taktički uigranijem neprijatelju koji se 50 godina spremao za to. No, jedan bitan je datum, ako se ne varam, 5. listopada Dubo 1991. godine za vašu bojnu. O čemu se radi? Radi se obrana grada Zadra. Obrana grada Zadra, gdje smo doslovno u predgrađu grada Zadra branili grad Zadar od neprijatelja, odnosno od četnika i od jugoslovenske vojske. Vrlo značajan datum u smislu obrane grada Zadra, a vrlo značajan i datum zato što su tu poginuli naših 5 prijatelja u jednome danu iz 3. Imotske bojne u obrani grada Zadra. Vrlo značajan datum i za slobodu svih ljudi, ne samo Zadra, nego i cijele Hrvatske. Prijetila je opasnost da se Hrvatska podijeli. Da. To je bila prekretnica u smislu obrane grada Zadra, jer je Zadar bio doslovno, ajmo reći, gotov. Evo, nedavno moramo pohvaliti još jedan put poglavarstvo Zadar, gradonačelnika Kalmetu, odlukom gradskog vijeća na sam ulaz u grad, 4. gardijska brigada, eto, imao sam čast, bio sam tamo, snimao reportažu, bio je general Krstičević i naš komandor Ivica Toliće. Zaista je da dirljiv trenutak, brojne ulice tada su tog dana dobile ime po pripadnicima, a na samom ulazu u grad jedna od najvitalnijih ulica grada Zadar nosi ime 4. gardijske brigade. To posebno znači koliko je Zadar zahvalan i Imoćanima i 4. brigadi i svim ljudima koji su tada branili i obranili Zadar koji je bio gotovo već pa skoro pao. Praktički neobranjiv. Jer da, došli su neprijatelj do Biloga Briga, to vam je kao u Split kada dođu do Dujmovača ili do Lovrinca, onda je više gotovo. Mi smo u prvom trenutku osjećali jednu sigurnost koristeći te talijanske bunkere iz Drugog svjetskog rata koji su bili trošni, plavljivi, kiša je padala par dana prije. I osjećali smo jednu sigurnost u tim bunkerima, ali vidjeli smo da koliko su nam oni pomagali, toliko kasnije u samim borbama nisu nam pomagali, jer jednostavno drukčiji je način ratovanja kad vam tank prilazi u jednom trenutku gdje moraš intervenirati i manevrirati na razne načine, zaskaka ga doslovno da bi ga uništio. Tako da imali smo neprijatelja koji nas je tuka s leđa, znači grad je bio jedna velika vojarna, mi nismo bili naoružani,
Noći bi napadali te vojarne, izvlačili naoružanje, posebno protioklopno, koje se kasnije pokazalo da je bilo dobrim dijelom neispravno, jer su ga oni istovremeno onesposobljavali, pilali bigle od ručnih raketnih basača, što nismo znali dok nije došla te kolone tenkova, oklopnjaka. Dubravko, u tom vremenu dio bojne je bio i na šibenskom području. Što se tamo događalo, koliko otprilike imaće na i vaše bojne, imate li točan podatak? Pa baš neki točan podatak nema, ali uglavnom jedna određena skupina, odnosno jedan određeni broj ljudi je išao na odmor i dogodilo se to što je se dogodilo, jeli, znači bio je, blokada je bila Šibenskog mosta i već je tu neprijatelj počeo djelovati po Šibeniku. Jedna određena grupa naših ljudi koji su iz Treće Imotske bojne krenuli na odmor, zadesili su se tu u Šibeniku. A onda je bilo neki osvajanja vojarni, pa bilo je. Osobno nisam tu sudjelovao jer sam bio vamo na drugoj strani, bio sam u Zadru, u obrani grada Zadra i mogu se ne pohvaliti, nego mogu reći da sam onaj časno i junački odradio sa svojim prijateljom Ivicom Kukavicom, gdje smo imali jednu diverziju na njihove tenkove, njihove protoklopna sredstva, odnosno vozila, gdje smo napravili jednu diverziju, nas dvojica sami, u obrani grada Zadra napravili smo, pa mogu reći, slobodno jednu prekretnicu u obrani grada Zadra. I da bi se ponovo navečer vratili, nas 12 bi se vratili i opet bi pokušati onesposobiti njihovo djelovanje, odnosno zaustaviti ih da ne iđu dalje prema gradu Zadru. A bilo ih je poprilično, bilo ih jedno 150 vojnika i bilo je jedno 6-7 oklopnih borbenih vozila. Pa smo, koliko smo toliko uspjeli smo zadržati i zaustaviti ih na određeno vrijeme. Evo, pričate o noćnim akcijama. Kad ste odmarali u tom trenutku? Kako je to jedan dan, kako je izgledao? Je li bilo odmora? Pa, odmora je bilo možda uru, dvi. To je aktivan odmor, rećemo tako. A eto, to je odmor bio uru ili dvije, ono, malo samo oni ubit toko. A nije bilo baš nekog velikog odmora. Stvarno je bilo onaj napeto i bilo je vrlo, vrlo, vrlo su delikatne situacije, kažem, da je to proživiti, doživiti i ostati živ. Vrlo, vrlo zanimljivo i vrlo poučno. I mogu slobodno reći, bez imalo prepotencije, mogu slobodno reći da je to u jednom određenom smislu obranilo grad Zadar. Da. Evo, nakon smirivanja Zadarskog bojišta opet idete na kraći odmor i popunu, onda dolazi Drniško bojište, Umljanovići, Kljaci, Čavoglave, Pribude. U tom vremenu bojna je preustrojena i nadopunjena novim dragovoljcima. Poslije 2 mjeseca bojna odlazi u vojarnu Dračevac, u svoj novi dom. Kako je satniče proteklo to vrijeme popune momaka, umornih ratnika? Mnogi su, nažalost, i pokopani, već Imotska krajina je već zavijena u crno, no Imoćani jurišaju, idu dalje. Pa to je nas fasciniralo, taj odaziv. Mladi ljudi, ne mladi ljudi poput nas, nego ljudi koji su bili i dosta stariji od nas. I mnogi su nam rekli kako nisu mogli biti ni članovi te postroje, što bi im bila čast, jer istovremeno je bila u to vrijeme zapravo i formirana 115. brigada, tako da su ljudi bili mobilizirani u sastavu te brigade, koja je već bila pripremana za jug. A sam dolazak u Dračeva, znate kako je bio. To je bila vojarna koja nam se nije sviđala zbog jednih razloga, to je da je bila neprijateljska. A druge strane, bilo nam je drago da je sa u našim rukama. A treća je opet što je bila devastirana, jer ona je bila potpuno uništena sa svim naoružanjima. Ne znam, bili su iskopi tamo gdje su oni bili utvrđeni, pokidano sve, nije bilo vode, nije tako da to nije izgledalo niti malo lijepo, ali evo, bilo je dobro da se susretnemo, kako je brigada bila čitavo vrijeme razdvojena, 4. bojna na Drniškom ratištu, 1. i 3. bojna na Zadarskom, tako da smo se sastali tu, pa uskoro je došla i ova zakletva, kad smo imali jednu priliku između svih tim ratovanja da damo i tu svečanu prisegu. Da. Poslije kratkog odmora sredinom siječnja 92. godine postrojba odlazi evo i na južno bojište. Zadatak je zaustaviti neprijatelja u nakani prodoru prema Metkoviću. Kakva su dugo bila tamo iskustva? Mislim da tamo bilježimo nekoliko vrlo interesantnih lokacija, bitaka, recimo to tako, to je Lisac, Golubov kamen, Vlaštica 24. listopada, ako se ne varam. Evo, prije par dana bili ste, obilježili ste i u Trstenu. Evo, malo kratko o tom dijelu. Pa evo, jedan isto određena, naravno, situacija od Lisca, od Golubova kamena, dole Dobrovačko ratište. Taj dio Vlaštica, vrlo dominantne kote koje su bile zanimljive neprijatelju, a tako i nama.
I to smo odradili. Odradili smo i Lisac i Vlašticu, odradili smo uz žrtve. Vrlo je to teško bilo odraditi, ali odradili smo. Treća Imotska bojna je, da ne ispadne da se hvalimo sami sebe, stvarno smo napravili dobar dio tih akcija na određenim tim područjima. Da, na jugu je bila i prva brigada, bili su tako i naši Kosovci, moramo to svakako spomenuti. Bez daljnjega, naravno. Ali mi smo taj dio što smo mi dobili zadatak, mi smo to odradili bez problema. Spomenuli ste prvu brigadu. Da, prva brigada je onda, htio sam odmah nastavite vi o prvoj brigadi, malo o toj suradnji, pa odmah dolazimo do Popovog polja. Naravno, naravno. Već tamo, negdje od Imotice, Topola. Imotica, Topola, prva brigada je već bila prisutna, pa smo se negdje mimo ilazili Tigrovi, tako mi četvrta. Evo, ja mogu, ako mogu uskočiti, ja ispričavam se Ivek, evo, ako mogu uskočiti, za mene je jedan vrlo značajan detalj, prisustvo prve brigade dole na tom području. Prvi put smo u biti vidjeli da Hrvatska vojska ima tenkove. Prvi put smo vidjeli, onda ja govorim, ono, Bože, mi imamo tenkove, pa ovo je nevjerojatno, mi smo najjači na svijetu. Stvarno smo najjači na svijetu. Prvi put sam vidio tenkove dole na tom području, prva brigada. Ja govorim, nama ne može niko ništa. A stvarno je tako bilo. Imali smo elan, imali smo volju, imali smo snagu. Pogotovo, kažem, kad smo vidjeli takvo naoružanje, da evo, to mi je bio nekako jedna crta, jedno razmišljanje o tim trenucima i o snazi nas kao hrvatske vojske. Koji smo dobili elan kad sam vidio tank. Samo sam ga vidio, ali ne, uopće nisam zna da li može pucati, da li je ovi... Da, Ivane, samo da možemo, ajmo reći tako, da skrenemo sa teme. Spominjamo prvu brigadu, pa petu, treću, sedmu, Kosovce, uvijek puni usta, ponosa, slave. Gdje je nestalo to domoljube? Sad se ponovo dijelimo na Hajdukovce, Dinamovce, Zagorce, Dalmatince, ove, one, lijevo, desno. Možda su branitelji jedini putokaz da je samo ujedinjena Hrvatska može doći do onoga što ste vi krvlju osvojili i obranili. Da. Evo, u prvom redu meni je drago da se formirala jedna skupina postrojbi koje rade pod imenom koordinacija Hrvatski gardijski brigada. I specijalne policije. I specijalne policije, točno. To mi je drago. To je jedan pozitivan znak. Druga pozitivna stvar je Vukovar. I vidimo da se oko Vukovara da postoji konsenzus, da su svi branitelji složni oko pitanja Vukovar. Da je Vukovar jedino mjesto, žrtva Hrvatska koja nas istovremeno i okuplja. Svake godine, ne samo simbolično u mimohodu, nego oko ovi elementarni pitanja koja su bitna za nas branitelje. I ne samo za branitelje, nego za hrvatski narod. Zašto? Jer mi upravo osjećamo bilo. Mi imamo djecu. Mi nismo samo hrvatski branitelji. Ljudi koji imaju neke traume iz prošlosti, domovinski rat, nismo teret ovoga društva u nijednom pogledu, nego mi smo ljudi koji aktivno sudjelujemo na kreiranju ovoga društva. Zašto smo mi dobrim dijelom odbačeni? Mi nećemo ulaziti u te relacije. To je stvar politike, ali mi možemo puno toga doprinijeti i pokazat ćemo kroz ova naša okupljanja, kroz ove naše aktivnosti koje su upravo usmjerene na izgradnji našega društva, jer sloboda, domovinski rat su bili usmjereni na jednom pravednom i poštenijem društvu, hrvatskoj državi. Jedna još stvar što bih rekao, to je koje sačinjava treću bojnu. Znači, dobrim dijelom Hercegovci, dobrim velikim dijelom, iz početka, u samom početku 1991. bilo je muslimana, bilo je Srba, bilo je stranaca, bilo je ljudi sa svih strana koji su nama dolazili, što je nama davalo novi zanos. Da svi vide u nama jednu pozitivnu stvar, da se borimo za istinu. Jer bilo je puno u to vrijeme neki stvari koje su nas na neki način razbijale. A to je da je li opravdanost, je li se rat triba vode, a neko te napada, dođete europski promatrač, kaže čekajte, stanite, primirje se. Neka on to sve zauzme pa ćemo se dogovarati. To je tako izgleda. I onda smo mi ludili, ono, bisni, pa čekajte, oni nas tuku, kako zapovjednik pokojni Mate Juroš govori, ne smijete više, uzet ću vam municiju. A dok se oni se pregrupiraju, jer doslovno je poštiva zapovjedi nadređeni. Da. Još jedna stvar, evo, drago mi je da je naša postrojba iznjedrila dva generala, Komodora Tolića i Slavena Zdilara.
koji, evo, Slaven je još aktivan u Hrvatskoj vojsci. To su bili naši zapovjednici. Dalje, uz sve ove dečke koji su i poginili, bio je velik broj ranjeni. Bio je, više od 700 ljudi je prošlo. Možda bi taj broj narasta puno veći da je bilo potrebe, ali nije. Ostaje tu negde oko 700 pripadnika. Da, nakon što smo, evo, uspjeli na krvavi način obraniti i grad Dubrovnik o bestijalnosti i neprijatelja, ne treba ni govoriti, grad zaštićen UNESCO-om 6.12. krvavo na sam blagdan napadnut, evo, ipak spašen je i Dubrovnik. Opet kraći odmor slijedi, kao po pravilu, dosta bitaka, pa kratki odmor, onako kao u košarci, jedna time out, kratka minuta odmora, rekli bismo to tako, popuna u ljudstvu, u opremi, pa opet na zadarsko bojište i priprema za prvu veću akciju. Spašeno je razdvajanje sjevera i juga. Treća bojna odigrala je Dubo veliku i ulogu u obrani u akciji Maslenica, recimo to tako. To je bila prva napadajna akcija Hrvatske vojske. Vi ste rekli, kad ste prvi put vidjeli tank, pitali ste, Bože dragi, što je ovo? A sad dolazimo na to da Hrvatska vojska iz faze obrane i pripreme ide u napad. Što je duplo teže, budimo realni. Je, gore, Kašić, Palju, stvarno je bilo ono prsi u prsi. I ne samo jedan dan, nego više dana zaredan, gdje smo imali njihove diverzante, gdje su nam upali u Paljevu, bila jedna kuća Umprofora, tu je bila naša komanda, tu posebno moram, da se ne bi neko našao uvrijeđen, istakli našeg prijatelja ovoga Šerića i ovog Šerića, koji je bio tada zapovjednik 3. Imotske bojne, sasvim normalan i jednostavan čovjek. Da, brigadir Hrvatske vojske. Brigadir Hrvatske vojske. Također ali, bio na prvoj crti ovdje ali, u emisiji. Ali ima je srce i nije se bojao nikoga. I bio sam ponosan što sam bio sudjelovao u tim. Bio sam na toj prvoj crti obrane i bio sam sudjelovao i vidio sam da je to čovjek koji daje i povjerenje i daje ti snagu i motiv za ići dalje. Rođeni ratnik. Nije se boja. Rođeni ratnik i Joko Šerić naš. To je bila akcija gdje su svi rodovi Hrvatske vojske i avijacija i topništvo. I tenkisti. I s mora se napadalo sa ovim topovnjačama. Znači, ujedinjena Hrvatska obrana protiv neprijatelja. Recimo to tako. Ivane, evo. Evo ovako, a ja bih spomenuo napadajnu akcije koje smo prethodile. Mi smo imali već i Lisac, i Golubov kamen, i Vlašticu, koje su bile vrlo zahtjevne. Sam Golubov kamen je isto nas pratila avijacija. Dva miga su izletila iz mora kad je general Bobetko tražio da teško koja postrojba će prihvatiti, da li vi prihvaćate. Znači, mi smo kao obični vojnici postrojenjeni u Trstenu. General Bobetko traži da li vi to želite izvesti. Uz zapovjednika naše. Mi smo rekli šta čekamo. Evo, možemo u Itaru. Što se čeka? Šta se čeka? I onda smo sletili, ko vukovi smo sletili na taj Golubov kamen. U noći se popijeli, dva miga su izletila. Iz mora mi smo ono srce na ko planina, ko Biokovo. I sletili smo se, uzeli smo jednom trenu to. Bilo je kasnije teže to obrane, imali smo žrtve, imali smo puno ranjeni. Jer oni su bili iznenađeni našom brzinom napada. Što smo odradili i na Vlaštici i na Lisu i kasnije kao interventna manje više postrojba gore po Trebinskoj šumi vraćanje nekih položaja. Maslenica je upravo jedno iskustvo naše. Ali Maslenica, neki je nazivaju često terminom majka svih bitaka, pa vidim tamo da je dosta bilo tih postrojba, njihovi elitni. Bili smo, ja i Dubravko, zajedno na položajima, branili smo se kružno jer su nas duboko probijali čitajući knjige ratne dokumentacijskog centra, njihove materijale, njihov cilj je bio da opkoli 4. brigadu kod Zelenog hrasta da nas tu eliminiraju. Bio je glavni udar na 4. I tu smo mi, hvala Bogu, uz žrtve, izgubili smo i zapovjednika kojega je doslovno prisikao mitraljezom na 5 metara. Ne znaš, ovdje ti je četnik, ovdje ti je četnik, ne znaš koji, je li to domobran. Pucali smo se ono prsa i borili danima. Da, nakon Draševca, pardon, nakon Maslenice, Dubo bojna je prestala postojati. Vi ste se razvrstali u ostale bojne 4. gardijske brigade. Do kraja rata tu ste i bili. Nažalost, bojna je dala, rekli smo, i puno momaka koji je dalo život na oltar domovine, ako se ne varam. 32 su iz bojne poginula, momka 170 ranjenih. Ukupno jedna fascinantna, zastrašujuća brojka, 220 ljudi porijeklom iz Imotske krajine položilo je život na oltar domovine. Evo, u minuti se sjetimo i njih. Vrlo značajno, evo, obzirom da recimo u Imotskom, ja moram reći,
u prenesenom ovom značenju, da nije pukla puška, ajmo reći, jel, da Imotski nije okusio napade, da nije se vodio rat u Imotskome. Mislim da je ta brojka sasvim dovoljno govori o ljudima koji su iz Imotskoga i Imotske krajine, ne samo o Imoćanima, jel, naravno, ovi, da govori da imamo nešto u sebi usađeno, da naša domovina je nama u srcu i da je volimo više nego više na svijetu. A svi ti ljudi koji su dali svoj život, danas pokušavamo sjetiti se na svi načine, pokušavamo im odati počast, ali danas dolazi vrijeme da se to zaboravlja od vlada, od šta ja znam, od ljudi koji vode Hrvatsku državu, pokušavaju to marginalizirati, pokušavaju to jednostavno baciti u stranu. To je prošlost, nemojte to više dirati. Da, okrenimo se budućnosti. Okrenimo se budućnosti. Hoćemo se mi okrenuti budućnosti, to je najmanji problem. Ali ne smijemo zaboraviti naše na prijatelje. Vrijednosti. Na koji su stvarali temelje Hrvatske države. Mi smo sanjali Hrvatsku državu tisućama godina. Jesmo li je dosanjali, jesmo li je, Ivane, baš zamišljali da će ona ovako izgledati, čim se zadovoljni, čim niste, evo, riječ dvije. Pa ja sam zadovoljan da se može slobodno ići u crkvu. Zadovoljan sam s tim da mogu odgajati djecu u jednom demokratskom društvu, ako se može taj termin koristiti kao pravedan termin danas. To je nužna norma ovako kako živimo. Zadovoljan sam na sve ove prijatelje koji su ratovali, na ljude koje sam upoznao, velike ljude, male ljude, koji su bili istovremeno veliki. Ali nisam zadovoljan na čitave okolnosti kako hrvatski narod danas pati, kako hrvatski narod danas nema posla, kako hrvatski narod danas bira one koji bi tribali služiti narodu, ali oni niti malo ne služe narodu, nego koriste taj narod na najperverznije načine, a to je da uzimaju ono što zbilja nije potrebno uzimati. Dube, čemu je to tako? Ko je glavni krivac? Imaju li možda branitelji dio krivnje na sebi? Možda su se previše pasivizirali? Ili su to neke snage koje su još uvijek žale za Jugoslavijom? Vi ste im i dalje glavni krivci što ste im uzeli njihovu miljenicu. Evo, stvorili ste našu nezavisnu jedinu domovinu Hrvatsku. Pa ja imam neko svoje razmišljanje. Neko to može zvati uroton, neko može zvati šta na razno razne načine. I dalje sam u nekom uvjerenju i smatram da je to, da postoji urota protiv hrvatskog naroda. Da se raseli, da se iseli, da ga se protjera sa ovih njegovih vjekovnih ognjišta, da mu se kaže da nije vrijedan, da se obezvrijedi njegova vjera u Isusa Krista, da se jednostavno taj narod marginalizira, da se ostavi bez posla, da se ostavi u beznađu, da mu ništa u životu, znači sve, ali ne znam ko to radi, da li to radi, da li su masoni, da li su ova vlada koja je na vlasti, neko to radi. Ali teško je ljudima to razumjeti. Naš narod hrvatski, on je, neću reći, oni od Stjepana Radića ko guske u magli. Jel? Jedno određeni način jesu. Ja ne mogu vjerovati da smo mi 80 i nešto posto katolici, da vjerujemo, da smo vjernici, da smo stvorili smo Hrvatsku državu, hrvatski branitelji sa hrvatskim narodom. I da opet sad iđemo, šta ja znam, neću reći u Jugoslaviju, da je gore u Slavoniji poplava bila, ne može me niko razuvjeriti da nije napravljena namjerna ta poplava. Da se raseli gore hrvatski puk, da ga se potjera, da se u Imotskome ugašene tvornice, da ga se potjera, jer bar Imotska krajina i okolo nije, to je samo moje osobno mišljenje, je puk koji ima vrlo visoku vrijednost prepoznavanja Hrvatske kao svoje države i štiteći je kao hrvatsku državu. I nacionalni identitet. I tradicionalne vrijednosti. I tradicionalne vrijednosti. Mi dolazimo u situaciju, kažem, da su uništena Pionirka, uništen Imostroj. Sva radna mjesta koja su postojala u Imotskome danas ne postoje. Da li je to postojalo fiktivno, u smislu da neko tu zamagli nešto, vjerojatno i. Ali kažem, da se protjeruje se hrvatski narod, gubi se radna mjesta, ne postoje. I ljudi jednostavno odlaze iz Hrvatske trbuhom za kruhom. A stvorili smo Hrvatsku državu, borili smo se za Hrvatsku državu, nismo se borili za privilegije, nismo se borili za ništa drugo. Da.
Evo, pri kraju smo emisije Riječ dvije, samo na kraju moramo reći o vašoj udruzi koja je vrlo dobro organizirana, ustrojena. Ona datira od 1998. a nasljednica je čak od rada udruge 1993. Brojne aktivnosti, projekti, radovi. Evo, Riječ dvije, na samo smo kraju emisije. Evo, ovo bi trebalo napraviti jednu emisiju o samo udruzi, o njezinom radu. Prvo, u Zadru je napravljen veliki spomenik u gradu Imotskome, braniteljima isto uz veliku pomoć naše udruge i naravno lokalne vlasti. Sad potenciramo izgradnju spomenika Trećoj Imotskoj bojnoj u Dubrovniku, gdje smo našli jedan pozitivno razumijevanje od vlasti dole. Evo sad čekamo da nadamo se skoroj realizaciji. Druga stvar je organizacija mnogobrojnih koncerata i donacija istih sredstava za one koje su bili najpotrebniji. Izgradnju i kupnju uređaja u Domu zdravlja u Imotskome, nekih 100.000 kuna. Kroz koncerte isto tako 40.000 maraka, mislim da je dodijeljeno djeci poginulih branitelja grada Zagreba već 1997. godine. Dalje, naša udruga skrbi o svim članovima, to su članovi obitelji poginulih branitelja i članovi pripadnici bivši Treće Imotske bojne. Naša zalaganja nisu samo usmjerena za organizaciju proslave obljetnica, nego sadržajna su kroz i ove aktivnosti, a to je trenutno humanitarna akcija Kamen po kamen, gdje pomažemo u izgradnju obiteljske kuće poginuloga branitelja Tihomira Karoglana, njegove četveročlanoj obitelji, odnosno djece četvero, koji su evo malodobni, koji su žive kao podstanari s majkom, gdje smo se odazvali već godinu dana. Evo, apeliram evo sada putem vaše televizije, ako ima ljudi dobra srca, već se pokazuje, mnoge ne znamo koji se javljaju u ovu našu akciju, uključuju se i doniraju potrebna sredstva. Evo, to bi bilo to. Ja bi se nadao da, evo, na Iveka, novac koji smo mi donirali od rodilišta, od šta ja znam, privatnih osoba, od crkve u Vukovaru, Svetog Josipa Radnika, tako dalje, naš novac kao udruge dragovoljaca ne vrijedi kao novac nekih, šta ja znam, firma u Hrvatskoj. Ako se donira novac i ako se nekome dadne prostora u medijima na dvije stranice, ako neko donira 100.000 kuna, Croatia banka ili šta znam, bilo koja banka, ona izađe na dvije ili tri stranice u Slobodnoj Dalmaciji, u Večernji list. A mi kao udruga dragovoljaca, koji smo isto dali čak i više novaca, mi ne možemo zaslužiti ni ovakva jednu rečenicu u bilo kojoj mediji. A evo, na kraju smo, evo, vi ste zato zaslužili biti gosti prve crte, a oni ne mogu nikad biti, što je njihov problem, na prvoj crti. Samo kratko, osjećaj večeras ovdje na prvoj crti televizije Jadar. Pa evo, drago mi, prvi put da se ugodno osjećam, često imamo tako neke intervjue i događanja sa novinarima, sve brzo, sve neka. Ovo mi je drago što je spontano, što vlada jedno ozračje pozitivno ovdje u ovome naselju koje je u okruženju i sami branitelja, naših suboraca, prijatelja. I naravno, zahvaljujem vama na pozivu i zahvaljujem televiziji koja, evo, radi dugi niz godina u emisiju i daje priliku da možemo kazati ono što nas na jedan način tišti i što nas veseli. Satniče, hvala. Časnički namjesniče, vaš... Pa evo, isto zahvaljujem se vama, gospodine Varbatoviću, i naravno vašoj kući, TV Jadranu, da smo mogli uopće nešto reći o našem radu, radu naše udruge, o povijesti, onu koju smo stvarali u Hrvatsku državu. Sudionici smo domovine Hrvatske, obrane, ljudi smo koji smo jednostavni i nismo nikakvi mudrijaši. Evo, možda bi trebala još emisija trajati 2 sata da bi mogli možda malo podrobnije ili nešto bolje ili više reći. Biće još prigode, nadam se. Evo, možda malo veći termin da dobijete. Nastavit ćemo popraviti i ovo u minutažu. Hvala vam lijepo što ste bili gosti prve crte obrane domovine Hrvatske televizije Jadar. Hvala vam. Hvala vam. Evo, cijene agatece, poštovani gledatelji, s nama u 55. emisiji bili su večeras pripadnici Treće Imotske bojne, slavne 4. gardijske brigade, Ivan Budalić i Dubravko Šumanović. Šumo, neka je laka hrvatska gruda 220 Imoćana koji su položili život na oltar jedine na domovine Hrvatske. Vama hvala što ste i dalje s nama. Ostanite i dalje uz program vaše i naše televizije Jadan. Želimo vam laku i ugodnu noć. Pozdrav svima, a jasno, uvijek poseban onima koji su to zaslužili, a to su hrvatski branitelji. Hvala vam lijepo.